Thank you.
Gledatelji, dobro večer. Evo nas opet u Kušu, a danas vam imamo jednoga našeg Varaždinca koji dolazi iz Gradskog muzeja. Ali ne samo to, nego to je jedan dečko Strešnjevke. Jesi ti Strešnjevke? Jesam Strešnjevke, da. Ja sam Varaždinac. Miroslav Klem, profesor Miroslav Klem, prvo da te predstavim, ne? Ja vam ga zvao Miro, ne? Znate ovu našu emisiju, to mi uvijek neke malo privatiziramo, pa ovoga razgovaramo, ali se mi toliko godina poznajemo da možemo razgovarati na taj način. Dakle, Miro Strešnjevke, ne? Dobar večer svima. Da, dobar večer. Strešnjevke, da. Pa Strešnjevka, znaš, kad si je spomenuo, onda... To je čak hrvatski pojam, to nije zagrebački samo, ne? Dečki Strešnjevke su, Varaždinu su isto poznati, ali u Hrvatskoj su poznati. Pa ne znam koliko su poznati, Strešnjevka je poznata, bili je nogometni klub, bile su različite druge udruge. Ima jedna dosta zanimljiva Strešnjevačka pjesma, ako se ti sjećaš onog, zapravo melodije, one pjesme koja se pjevala Istanbul. Ali onda ima nekoliko stihova, otprilike ovako, Strešnjevka, slobodni teritorij, zapravo prosti, moram ponoviti. Već sam ja već zaboravil, kak nisam dugo na Strešnjevki ovako. Strešnjevka, slobodni teritorij, grad Fakina, frajerski sanatorij. Evo tak smo mi o Strešnjevki govorili. To vam je dečko Strešnjevke, ne? Dakle, u Varaždinu imamo jednog dečka Strešnjevke i razgovarali smo danas s njim, ali ne o Strešnjevki. To tam je lepo, meni se tamo uvijek dopadalo ovoga kad sam bilo u Zagrebu, ali je Miro već dovoljno dugo u Varaždinu da moramo razgovarati o Varaždinu. Kad si došao u Varaždinu? 73. godine. Evo ga, to vam je već punih 26 godina. Dobro, lepi staž. Odmah u muzej? Zanimljivo je da odmah sam došao u muzej. Ja sam jedan zapravo od onih slučajno se tako dogodilo, povjesničar umjetnosti koji su čak i ne tražeći posao dobili jednom sretnom prilikom da je upravo te godine, negdje u proljeće, se dogodilo to da je tadašnja kustosica koja je vodila kulturno-povijesni odjel, profesorica Tomičić, trebala ići roditi, pa onda otišla s posla. I trebala je neka zamjena u to vrijeme dok ona će se vratiti i roditi Hrvoja kojega ti dobro poznaš. Da. Skodnog jednog dečka nakon toga. Cijeli Varaždin ga pozna, ne? Ne, pozna mlađega. Joj, da, točno. Pozna Berislava, ali Hrvoj je isto bio i sad jedan zgodan dečko. Tog trenutka se eto dogodilo to da je muzej ostao bez posla, bez kustosa. I onda su se na institutu ili na katedri povijesti umjetnosti raspitivali da li možda se bi netko našao ko bi bio voljan tamo u taj Varaždin otići. Taj naš Varaždin, evo ja sam otišao. Tako... Ispravili se u taj naš Varaždin, a ne u taj Varaždin. Da, evo, kad sam već toliko dugo, naravno, ja sam Varaždinac, kao i svi mi. Ono što sam rekao, posle je dočekao mene. Dogodilo se to da sam jedno prije podne u Zagrebu došao u tadašnji Republički zavod za zaštitu spomenika. Tamo je bila isto tebi dobro poznata profesorica Mirković i profesorica Ilijanić. Tada još ravnateljica muzeja. I ona me pitala, kolega, biste li došli raditi k nama? Ja sam rekao, bi. Ona je rekla, dođete u ponedjeljak i evo me sad tu s vama. No, ali ti si muzejski sin, ne? Nisam baš izravno... To sam ja ovak malo uprostil, ne? Ali tvoja mama je u povijesnom muzeju u Zagrebu, dugogodišnji djelatnik bila. Ti aludiraš na to da je isto stjecajem prilika nekako unutar moje obitelji. I moja mama postala muzejski radnik i otišla u penziju kao muzealac. To moram pojasniti jer je dosta zanimljivo. Moja mama je bila frizerka. Radila u jednom salonu koji je manje više opsluživao starije gospođe. U ono vrijeme, negdje 70-ih godina,
Već je, naravno, mlađe modistice, frizerke, tako, su daleko bolje konkurirale u tom primanju mušterija. Na nesreću je šef, tadašnji mamin, umro i njegova udovica koja je još godinu dana vodila salon je rekla jednog dana: Adela, znaš kaj, ali ja moram zatvoriti. Tako je moja mama ostala bez posla i onda se dogodio posve opet sretan slučaj da i tebi i svima koji se bave muzealnom strukom dobro poznata ravnateljica tadašnjeg Povijesnog muzeja Hrvatske, gospođa Dobronić, koja je bila dugogodišnja još kao djevojka mamina mušterija, se sjetila toga, došla je k nama na Trešnjevku jedne večer, ja sam baš bio sam kod kuće i veli ona meni: čuj Miroslav, reci mami, ako može, nek dojde k meni u muzej, trebala bi zamjenu za jednu našu ženu koja na izložbi čuva, ali je oboljela. Moja mama je otišla i tamo je bila 20 godina u muzeju. Da, tako da je to zanimljivost jedna, da evo je posve... No, nisi bio baš dobar đak u gimnaziji u Zagrebu. Ali rekli mi je da mu ne postavljamo osobna pitanja, dakle to preskačemo. Ne, ovo je vrlo zanimljivo, možda ipak... A hoćeš, hoće. Zanimljivo je iz sljedećeg razloga, da naravno to je, vjerujem i tebi jasno i svima koji gledaju i po iskustvu i po nekom logici, da rezultat onih ocjena koje u školi ljudi imaju ponekad zna varati. Ne to da opravdavam sebe, ali bio sam na neki način najgori đak u povijesti osmi gimnazije. A to i je bilo... toga su nam Strešnjevke poslali. I sljedećeg razloga, zato što su oni koji su na neki način možda čak i bili u nekom trenutku gori od mene, su otpali time da više nisu ponavljali razred. Ali ja sam ponavljao, pa ću sad ti dati jednu kronologiju da vidiš kako je to bilo. U prvom razredu gimnazije sam na polugodištu imao 7 jedinica, pa sam učio. Pred kraj godine ispravio, imao sam samo 6 na kraju godine. Naravno, to je veliki uspjeh, jednu se ispravio. Morao sam ponavljati razred, pa sam išao ponovo u prvi razred gimnazije. I te prve godine sam imao popravak iz matematike. Druge godine sam imao popravak iz matematike i fizike. Treće godine sam imao samo iz matematike, a četvrte godine ponovo iz matematike. Onda sam posve nesretno odabrao na maturalnom ispitu u jesen. Ne. Već sam ja ispravio na jesenskom ispitu matematiku, ali sam morao polagati naravno u onom drugom terminu i uzeo sam engleski umjesto hrvatskoga. Onda me profesorica nešto pitala. I naravno onda opet nisam prošao, pa sam tek položio maturu u veljači sljedeće godine. Dobro, mi smo te prihvatili, kakav si, takav si, ne? Ovoga, ali si puno napravili za Varaždin. Dobro, sad se prestajemo zezati, idemo malo ozbiljnije razgovarati. Ovoga, ja se moram ispričati svima na ovim provokativnim pitanjima. Ali to su neki detalji koje sam znao o tebi. Ovoga, došao si u Varaždin i napravio si ono kaj... Mi svi skupa smo i od tebe očekivali. Ne, jedan veliki Varaždin od male Trešnjevke očekuje da se postavi na noge kulturno-povijesni odjel našeg muzeja. S time da si imali dobre prethodnike, ne, u profesorici Miri Ilijanić, prije nje Filiću, pa onda i jednako tako profesorici Tomičić koju si spomenuli. Daj mi reci, kad si došao u Gradski muzej, taj osjećaj ući u kulturno-povijesni odjel u ono vrijeme. Ja se sjećam da cijeli Stari grad nije imao struju, osim one dole prostorije gdje je bila uprava. Ja se sjećam da si naslijedili jedan postav koji je bio, naravno, u ono vrijeme kad je napravljen za Varaždin velik i značajan, ne samo za Varaždin, nego za cijelu hrvatsku muzeologiju. Ali, kako si ti to doživio? Kaj si ti mislio da bi trebalo u tom odjelu Varaždinskog muzeja napraviti, a da kulturna povijest, koja je ipak nositelj cijele priče, ambijentalni muzej, za koji isto tak znamo, na račun čega je i bil kandidiran za najbolji muzej u Europi i tak dalje, kako si ti doživio taj prvi susret sa materijalom kulturno povijesnog odjela? Opet kao anegdotu moram dati uvod. Jedne godine prije nego li sam uopće došao raditi u Varaždin, sam bio sa dvoje prijatelja u posjeti muzeju. Sjećam se, naravno, tada meni te osobe ništa nisu značile. Bila je tadašnja
ravnateljica gospođa Ilijanić u svojoj kancelariji, profesorica Tomičić, koja je nas vodila muzejom. Mene je oduševio. Prvi put sam tada bio u Varaždinskom muzeju, ja sam prije toga bio u Varaždinu kao student komparativne književnosti, pa smo jedne godine prije toga bili u Varaždinskom kazalištu gdje smo gledali dvije predstave, razgovarali sa glumcima i to je bilo vrlo zanimljivo, kao komparatist. Jer sam i diplomirao komparativnu književnost kao B predmet. I kad smo se tako vrlo lijepo proveli u Varaždinu, na povratku ja velim, čujte, takav muzej bi meni trebao. I evo, onda se ponavlja na priča koju sam malo prije spomenuo. Oduševio me muzej, naravno kao i svakoga. Ovo što ti si mi uputio pitanje, zapravo ja nisam ništa posebno tu učinio. Kako nema ni u čemu, niti u drugim vidovima života nečega što bi ja ili ti ili bilo tko od nas od početka započeo, nego su svi već nešto napravili, ja sam samo u onoj redakciji koju ti zapravo, na koju ti smjeraš, zadnje otvaranje kulturno-povijesnog odjela iz Staroga grada, bio samo na neki način kao šahist na šahovskoj ploči. Materijal se, šahovske figure su se znale, bio je prostor crne ili bijele dolje kvadrati. Onda smo kolegica Šimunić i ja, a i svi vi ti to najbolje znaš, koji su isto u tome učestvovao, samo smo mi to poredali i to je zapravo rezultat. Nema tu nikakve velike, nismo mi ništa posebno učinili, mi smo samo jedan mali napor dodali tom iskustvu koje je već bilo od prije poznato. Šetnja gradom okićenim u blagdansko ruho predstavlja užitak za sva osjetila. Svi oni koji su utopljeni u mekoću vlastitih kaputa proteklih dana lutali kroz zimsku idilu ulica prepunih prigodnih predbožićnih svjetala mogli su svoju potrebu za kulturom i umjetničkom uzvišenošću zadovoljiti gotovo na svakom drugom uglu. Razlog je tome naravno bio blagdan Svetog Nikole, kad je sav kreativni svijet odlučio svom gradu pokloniti nešto izuzetno za rođendan. Tako je 29. umjetnika likovnog udruženja Varaždina u istoimenoj galeriji Dan grada proslavilo već tradicionalnom 42. godišnjom revijalnom izložbom, na kojoj su predstavili svoje najnovije radove nastale u svim tehnikama likovnog izražavanja. I društvo Hrvatska žena obilježilo je rođendan Varaždina izložbom studijskih crteža prirode profesorice Vere Kušen te recitalom pjesama Nade Rukav u galeriji Garestin. Članice nestranačkog društva koje promiče prava i posebnosti žene predstavile su tako plodove svog dugogodišnjeg samozatajnog rada. U romantičnoj kuli stražarnici Gradskog muzeja mladi su fotografi, članovi fotokluba Varaždin, koji djeluje tek nekoliko mjeseci, svom gradu poklonili izložbu pod nazivom Ponovno otkriće Varaždina. Vrijedni i talentirani osnovnjaci i srednjoškolci nadovezali su se novom poetikom na dugu kreativnu nit starih i onih suvremenih poznatih varaždinskih fotografa. Tiskara Vartex ugostila je slike, skulpture i keramiku 34 varaždinskih i međimurskih likovnih autora, od kojih veći dio čine članovi likovne sekcije Kuda Vartex. 60. je rođendan galerija starih i novih majstora koja je u vrijeme svog osnutka 1939. godine bila treća takve vrste u Hrvatskoj, proslavila umjetničko-dokumentarnom izložbom na kojoj je viša kustosica Mirjana Dučakijević predstavila rijeđe izlagana dijela iz premišta galerije. Varaždin je putem svojih ulja na platnu pohodio i veliki hrvatski slikar i ilustrator Mladen Veža. U galeriji Dora Art održana je nekim čudom prva samostalna vežena izložba slika s motivima rodnog podbiokovlja, mediterana i mrtve prirode, izražena prepoznatljivim, bogatim koloritom i blago kubistički rezanim krajolicima. Glazbeni je svijet zaokružio ovogodišnje djelovanje dodjelom nagrade Jurice Murej, maestru Milanu Horvatu. Žiri u sastavu Erika Krpan, Marijan Zuber i Ela Murej odlučio je maestru Horvatu dodijeliti nagradu za izvedbu Muke po Ivanu Johana Sebastiana Baha na proteklim baroknim večerima. Erika Krpan pritom je istaknula izniman umjetnički i intelektualni sadržaj stvaralaštva maestra Horvata. Na samom smo kraju naše šetnje naišli na cvjetnu čaroliju floristice Leticije Zadravec u kavani Korzo. Leticija je uz neformalno druženje pokazala kako aranžmani za 2000-tu trebaju sjati u zlatnim i srebrnim tonovima. Uz vatrenu je tortu otvorena izložba Leticijine cvjetne kreativnosti.
a kao posljednji poklon gradu predstavljen je drugi autorski CD najmlađeg varaždinskog skladatelja Davora Bobića. CD su izdale Varaždinske snage, Radio Varaždin s urednikom Vladimirom Gotalom te fotograf Krešo Geci. Šarolikom lepezom sadržaja umjetnički svijet svom gradu na najljepši način čestitao rođendan. Ti znaš točnu brojku, ne točno na jedan, ne, ali broj inventiranih predmeta kulturno-povijesnog odjela. To Varaždince, ja mislim da je to jedan vrlo važan podatak. Koliko ima? Sad ima 11.300 i nekoliko predmeta, jer sam upravo neki dan inventirao još neke stvari. 11.300 i nešto predmeta ima kulturno-povijesni odjel Gradskog muzeja u Varaždinu. Naravno, to je opće poznato. To je jedna stvarno impozantna brojka za grad od 50.000 stanovnika. To se radi samo o kulturno-povijesnom odjelu, ali ti to isto znaš, možda gledatelji ne znaju, da je to samo ono što je inventirano, da još muzeju nakon 75 godina njegovog života postoje predmeti koji nisu zavedeni u to, nazovimo pod navodnicima, birokratski u knjige, iz tisuća razloga zašto se to nije dogodilo, ali još ih ima kao u svim muzejima. Postoji u muzeju dva tipa rada. Uvijek smo se tak razgovarali pa smo rekli postoji tihi muzejski rad i postoji posao koji se odnosi na prezentaciju, dakle na izložbe, na postave itd. U postocima ovak na pamet bi čovjek rekao na brzinu. Daj mi reci koliko vremena, radnog vremena čovjek u muzeju u kulturno-povijesnom odjelu konkretno, potroši na taj tihi muzejski rad koji se sastoji u izučavanju, inventiranju, determiniranju, svim onim oblicima muzeološkog posla koji se odnosi na svaki pojedinačni predmet iz fundusa. Omjer, dakle, aktivnog rada prema van, prema javnosti i onog tihog muzejskog rada, odnosno istraživačkog, znanstvenog rada. Koliko je to? Po prilici. Teško reći. Možeš, ti to najbolje znaš, neku sliku. Recimo, ja imam primjer jedne slike Leopolda, jednog od sinova Marije Terezije. Ona stoji već dosta dugo u kulturno-povijesnom odjelu u starome gradu, u onoj takozvanoj sobi klasicizma. I ta slika je jedan veoma lijep rad koji je na sreću restauriran od Eve Winkler, kolegice koju ti dobro poznaš, i to je bilo u to vrijeme kad si ti bio ravnatelj. I ta slika je intrigantna zbog toga što je otraga pisao Schreiterer, ime slikara koje je otraga bilo napisano. Da sam ja tako se malo zanimao za tu sliku, Istraživao sam, putovao sam čak na različite strane, bio u Minhenu gdje je neki podatak o Schreiteru bio i na kraju kad bi o njemu nešto trebao reći, to se svelo na dvije rečenice. Ali nekad imaš sreću u takvom muzejskom poslu da onda mnogi podaci koji su zanimljivi i tebi i možeš ih iskoristiti u neku znanstvenu svrhu, a i onome kojemu ćeš prikazati taj predmet kao gledatelju, vrlo lako otkriješ. Ali teško je reći. Naravno, kao u svakom poslu, tako i u muzejskom, ponekad iz konformizma, ja osobno, potratim vrijeme možda na manje važne stvari nego li bih mogao. Ali, eto, to je... Dio tako, posla, ne? Da. Dobro, sad bismo skočili na neke drugo. Ovoga, znate kaj, ovo sve kad vi gledate naš kuš, onda vjerojatno ima puno čistunaca koji vele da je ovoga tehnološki ovak, napravljen na jednostavan način, da to velim. Međutim, Miroslav Klejman je jedan od retkih Varaždinaca, doduše Strešnjevke, ali i Varaždinac, koji je ovoga godinama amaterski snimao. Ima jednu kameru, to znam ja, i to ono vrti, navija, vozi se na jednom motoru koji ne znam više, taj motor radi, ne radi. Pa sad ti spominješ kameru, ali imam i jednu. Ali dobro, ne, ali onda imate nekakvu njegovu, doduše ne previše dugu koliko ja znam, ali ipak jednu značajnu prošlost predavanja filmske umjetnosti na Varaždinskoj gimnaziji.
pa onda nekakav kinofil, pa sve neke, onda veliki zaljubljenik u češki film, u one dobre dane češko-slovačkog de facto filma, koji se oslanjao na Hašeka. Miro, tu malo, daj malo mi reci neke o tome. Ti voliš te filmove, te aludiraš na to da smo puno puta pričali o filmu, pa to želiš spomenuti gledateljima. Moramo objasniti. Malo je takvi ljudi u gradu, to ti hoću reći. Razgovarali smo o kinoteci koju, doduše 10-20, ali ne znam koliko bi bilo posjetitelja, ali Varaždin treba jednu kinoteku. Znaš da sam o tome neki dan razmišljao i zapravo ne vidim rješenje. Neki dan na televiziji bio razgovor o tome kako su došle nove tehnike. Ovaj klasičan film kojega mi danas znamo, čini se da je zaista prošlost unatoč našim emocijama koje gajimo prema njemu i to da nećemo ga nikad prežaliti. Međutim, ovog trenutka u Varaždinu, a to vjerujem da si mi to htio pitati, umjetnost filma nema neku osobitu mogućnost, po mom mišljenju, iz sljedećeg razloga. Za odgajanje publike i ulaganje novca u nove tehnike, a to se misli na digitalne ove reproduktore, ili kako li se sve to zovu, i oni ekrani koji će to moći publici prikazivati, to još za Varaždin čini mi se novčana, u smislu izdavanja novca, za to budućnost. I sam znaš, ne znam kad si ti bio zadnji put u kinu, a ja isto već nisam bio dugo, da za nas koji smo odgajani na filmu i da su mnogi svjetonazori naši potekli ili iz scena ili iz likova koje iz filma poznajemo, u današnjem kinorepertoaru na neki način su izbjegli. Tvoj favorit je Menzel, ne? Pa Menzel je jedan od onih. Ne, kad bih spomenuo svoje favorite, onda možda čak su to imena koja, nažalost, iz objektivnih razloga čak i gledatelji nisu poznati, ne poznaju. Recimo, možda zato jer je na neki način vezano i uz Varaždin. Jedne godine je došao i snimao je u Opeki u dvorcu Vinica film koji se zvao Privatne mane javne vrline, jedna priča, prepričani da Majerling je radio jedan izuzetan režiser koji se zove Jančo Mikloš. To je bio njegov prvi cjelovečernji dugometražni film, koliko ne, ja znam. Nije bio prvi? Ne. To je bio njegov film koji on radio kod nas. Dobro, ne smeta, ništa to ne znači, znaš iz kojeg razloga. Te ja opravdavam što si joj sad možda to tako rekao, zato jer u Varaždinu nisi mogao te njegove filmove vidjeti. Prije sam i ja posve, nazovimo slučajno, živući u Varaždinu, gledao kad su se oni pojavili. Eto, tako jedno ime koje današnjem običnom gledatelju zapravo ništa ne znači. No, čekaj malo, ovi novinici mi vele da je sa tim filmom počela devastacija dvorca Opeka. Pa ne bih rekao da je baš tako. Nije baš tak. Ipak, samo da kažem to, recimo, među filmom htio bih spomenuti makar jedno ime. Oni stari gledaoci se dobro sjećaju imena Vittorija De Sica. On ne samo da je bio izuzetan glumac koji je igrao inače dosta trećerazrednih filmova, komedija talijanskih između dva rata, i bio popularan, međutim kao režiser je napravio, da ne moram ponovo ponavljati, izuzetni film, među njima je jedan koji se zove Umberto D. Priča o jednom starome penzioneru koji je na kraju života doveden do toga da mora prosijačiti. Na kraju filma on pokušava počiniti samoubojstvo, ali ga sprečava jedan mali psić. Ta priča je toliko dirljiva, toliko ljudska, toliko plemenita u svakom... To je jedan predivan film. Onaj film kakve cijenim. Prije 20 godina životni svoj putevi doveli u Varaždin. Mali grad, malo kazalište, ali s velikim mogućnostima. Rosemary Ora, inače rodom iz Velike Britanije, glumica je koja je prošetala daskama koje život znače i u najvećim europskim kazalištima. No u Varaždinsko, kako kaže, zaljubila se doslovce na prvi pogled. Nikad nisam vidjela kazalište kao ovo kazalište. Specifično Varaždinsko kazalište. To mi je bilo neki cilj u mom životu od onda do sada.
Ne znam, ja sam odmah htjela igrati u ovom kazalištu. Nakon što je gotovo do savršenstva naučila hrvatski jezik, varaždinskoj publici priredila vrhunsku glumačku poslasticu. Nea, Stope, Krapova zadnja vrpca i Uljuljanka dvojezične su monodrame avangardnog dramatičara Samuela Becketa, koje je upravo Rosemary Ora svojim suptilnim i sugestivnim pristupom prezentirala varaždincima. Imaju na neki način neki sličan smisao u tome da oba dvije imaju veze sa vrlo čudnim psihološkim stanjima čovjeka. U isto vrijeme, iako su čudne i ponekad malo nadrealističke, još imaju neki vrlo suptilan humor i ja se nadam da će ljudi znati da je to namjerno, da nije to u stvari smiješno zato jer ne treba biti smiješno. To je smiješno. A ja mislim da, ja se nadam da će ove predstave pokazati nešto o Becketu. Mi nismo bukvalno, doslovno preveli. Mi smo preveli smisao. To je u stvari to više nego... To nije književni, ja ne bih rekla da to je književni prevod. Ja bih rekla da je to dramski prevod. Svi mogu sebe naći u tome. Jako čudan dio sebe ponekad. Ali ne tako čudan da mi nemamo mogućnosti pripoznati to. Što se tiče mene, ja mislim da ja sam naučila puno o sebi od ove komade, od ovih komada. Oni su pokazali meni dio mene, da, u stvari nisam, možda nisam ja bila tako svjesna toga. Možda da kažem samo recimo paralelu. Danas kad dođu mladi u kino, njih zanima akcija i veseli to. Onaj Terminator radi od prve do zadnje sekunde u filmu, on pobije tisuće ljudi. To sam figurativno rekao, naravno. To se onda... tiče mojeg Janka, ne? Da, pa dobro. A onda se sjetim da ta, po mom iskustvu, cijela napetost koja traje 90 minuta u tom jednom filmu je manja od onih samo 15 prvih sekunda filma Doktor Mabuse od Fritza Langa. Ali eto, to sam tako spremno, možda ipak to će biti zanimljivo. Mi imamo na VTV-u jednu emisiju koja se zove Kamera obskura. Ja mislim da je to tema za tu emisiju i da smo mi malo zabrazdili, ali idemo mi dalje. Osim te kamere koju navijaš, nosiš sa sobom, jako si ponosan na nju, nosiš i fotoaparat. Kad kažeš fotoaparat, imam ga često, ali ja do sada od tisuće fotografija ili više koje sam napravio, učinio sam, zapravo napravio dve koje nešto vrede, sve ostalo možemo baciti u onaj koš kojega ti u svojoj emisiji imaš. Ali apropo koša, ja ću ti predložiti nešto. Eto, pa naravno, ne, pa to se očekuje od tebe. Sve ali to... kad snimaš sa tim fotoaparatom, u biti kroz objektiv, koliko sam ja shvatil, ti nas Varaždince, Strešnjevke, naravno, ti Strešnjevke, a nas Varaždince, učiš nekim stvarima koje se događaju na spomenicima, pa onda napišeš u Varaždincu, poslije Ljube Brdara drugi si pa učestalosti javljanja sa kritičnim, kritičarskim tekstovima u Varaždincu. Šalim se, da. Ma naravno da se šalim, ne. To samo zato jer je Bubrek još tu, ne. niste vas dva jedini. Dobro, naravno da se šalim. Ta jedna kontrolna uloga koju ti sa pozicije kustosa kulturno-povijesnog odjela
sa pozicije povjesničara umjetnosti, sa pozicije jednog od ljudi koji su bili u funkcioniranju zaštite spomenika od onih vremena Ajvi Lentić Kugli pa do danas Trstenjaka i Zavoda, ovoga uporno provodiš kroz sve one sitne detalje i najsitnije koje se događaju u gradu. Daj mi reci tvoj odnos prema spomenicima. Dobili smo sad knjigu profesorice Mire Eljanić, njezin zbornik radova, i njezina teza koja je apsolutno ispravna, da se radi o gradu baroknog urbanizma i polivalentne arhitekture u tom inkorporirano u taj sistem baroknog urbanizma. Tu je najviše rokokoa, tu ima relativno malo baroka, u arhitekturi govorim. Tu ima puno klasicizma, ali je sve na jednoj osnovi, na jednom tlocrtu koji se razvija na svu sreću, na našu varaždinsku sreću, u kontekstu, u logici razvoja jednog baroknog grada. Jesam u pravu ili nisam? Pa naravno, kao svakoj stvari... Sam svel u jednu rečenicu, ne? Ono što si ti mene htio pitati, predmijevam da je bilo sljedeće. A odgovor je moj, evo ovakav. Mene u gradu Varaždinu manje više ne zanima velika umjetnost. Mene zanimaju one sitne stvari. Kad si rekao o fotoaparatu kojim snimam detalje, kao anegdotu to moram spomenuti jer je vrlo zanimljivo. Neću reći ime, ali to je čovjek kojega ti dobro znaš, gotovo se svaki dan s njim, ja ga dobro poznajem. Jednoga dana kad smo, ako se sjećaš, mi u muzeju izložili par mojih fotografija gdje su bili detalji, u jednom spontanom razgovoru ja njega pitam da li prepoznate to. On veli, poznato mi, ali ja ti to ne znam gdje. Neću reći niti tko je, ni gdje se nalazi. Svakoga dana kada ide na posao, taj čovjek kojega svi dobro poznajemo, stavlja ruku na kvaku, a ta ruža o kojoj smo razgovarali samo, evo ovoliko, 20 cm udaljena od te kvake. Naravno, on, kad je vidio fotografiju, budući ona bila u povećanju, ona je bila izdvojena detalj cjelokupno njegovog vidika koji on ima onog trenutka kada ulazi u zgradu na posao, ona je bila izdvojena, on je nije mogao prepoznati. Eto, u tom smislu je moj odgovor na pitanje koje sigurno sam da si ga tako htio postaviti. Mene ne zanimaju velike stvari. Ja žalim za time i to nastojim ljudima pokazati da ono malo, nježno, sitno, ono što je dio našega duha gradskoga, nažalost, bez nekog posebnog razloga vrlo često nestane iz neke komocije. Zgrada se obravlja, kuća je tako, onaj koji daje novac računa s tim, joj, ko bu našel tog majstora, ko bu mi to napravil, ma kao vi gnjave, dok se okreneš, već toga nema. Ali ovako malo pomalo, kao onaj pjesak, znaš, kad na obali morskoj ga od nešto more ga odnosi, tako i to se odnosi, nestaje pomalo. U tom smislu ja žalim i u tom smislu ja nastojim onda ljude, nas sve, upozori da na to treba obratiti pažnju. To malo je vrijedno. Varaždinski gradski muzej obilježava ove godine jednu svoju značajnu obljetnicu. Riječ je o 60. obljetnici Varaždinske galerije slika. Tako je. Izuzetno mi je drago da vaši gledatelji mogu putem ove emisije vidjeti zapravo dio baštine, odnosno dokumentacije i likovnih djela koje su ostvarili varaždinski likovni umjetnici, isto tako i hrvatski, koji su zapravo svojom donacijom obogatili fundus, uglavnom donacijom obogatili fundus ove galerije. Dakle, to je jedna obljetnica od 60 godina koja nameće zapravo jedan istraživalački rad koji je uz sve ostale poslove koje kustos galerije radi, zaista jedan vrlo delikatan i zanimljiv, moram reći, posao. Ali ova obljetnica koja zapravo bilježi kretanje galerije od 39. kada je ona bila smještena u kuli s lančanim mostom, kako mi u stvari danas zovemo, a ona je u stvari su bila stražarska vrata, tamo je profesor Filić,
odnosno ondašnji ravnatelj gradskog muzeja, uz pomoć muzealnog društva 39. otvorio prvu galeriju pod nazivom Moderna galerija hrvatske umjetnosti, koja je bila treća u Hrvatskoj nakon Zagreba i Splita. Možda se prisjetimo prvih početaka, fundus koliki je bio? Fundus je bio vrlo skroman. Zapravo svega jedno 4 djela koja je Tomislav Krizman prikupio, jer je bio ondašnji profesor, a njegov brat Hinko Krizman je jedan ugledni dužnosti grada Varaždina, ali je profesor Filić želio posuditi i posudio iz Moderne galerije u Zagrebu 21 sliku i 3 skulpture kako bi pokazao gradu Varaždinu da je lijepo imati galeriju i ići uz bok značajnim centrima kao što su Zagreb i Split i zapravo zagrijati varaždinske građane za imanje jedne takve galerije stalnog posta. Varaždinci su odmah zavoljili svoju galeriju, pa su zato i za nju dali palaču Srmaž. Upravo tako. Ja moram reći da je u svjetlo svijeća, baklji i ostaloga bila svečano 39. obilježena ta galerija, jer je bila i na dan gradskog muzeja, a to je 16.11. svake godine se neka taj dan obilježava, moram reći, sjajno ljepše nego danas. Međutim, profesor Filić je morao vrlo brzo rasformirati taj postav i zatražio je gradsku upravu u ono vrijeme da dodijeli već 45. imamo dokumentaciju palaču Srmaž za idući postav. Međutim, 15. lipnja 1947. ovdje je otvoren stalni postav, sada galerije pod nazivom Galerija starih i novih majstora, jer su nakon 40. odnosno bolje rečeno 1945. u fundus ušla značajna djela iz obližnjih dvoraca i bogatih građanskih kuća, pa je već u ono vrijeme profesor Filić svečano ju otvarajući izjavio da sada vidi da je prostor palače Srmaž premali da primi toliko umjetnina koliko je zapravo već ono vrijeme grad imao u svom fundusu, zapravo i vlasništvo. Koliko danas ima grad u svom fundusu galerije? Danas u fundusu galerije to uvijek je taj broj vrlo teško odrediti, ali preko 3000 djela. Radi se o jednom velikom fundusu koji zapravo se dijeli na zbirke, to je zbirka slika, zbirka skulptura, zbirka crteža, zbirka grafika, a isto tako zbirka djela Miljenka Stančića i Ive Režeka. Moram ovdje spomenuti da je tu i zbirka Gabriela Horvata koja broji oko 35 djela, a za zbirku Ive Režeka poklonila nam i obitelj Režek čak 460 djela. Pojavljuje nam se u razmišljanju ideja da se otvore i nove zbirke jer nam se obraćaju naši likovni umjetnici kao što je gospođa Vera Kuntner neki dan izjavila da će oporučno staviti i dio svog likovnog stvaralaštva i dokumentacije našoj galeriji, pa će vjerojatno ta zbirka rasti. A donacijom Bože vijeke Jaraka, koju smo zapravo obilježili prošle godine jednom velikom izložbom, zbirka je obogaćena sa 130 djela. U obljetnicu vi ste obilježili i jednom posebnom izložbom. Sadržaj ove izložbe je? Sadržaj ove izložbe je prije svega dokumentacija, ali u srazmjeru sa likovnim ostvarenjima. Pokazati dokumentaciju, učinilo mi se neprimjerenom, pa je tu nastao veliki problem oko zapravo cijele koncepcije za mene osobno, šta staviti, šta izbaciti. Prostorni su limiti uvijek tu, dakle prostor zgrade je zapravo taj koji određuje koliko će dokumentacije biti, ali predstaviti 60. obljetnicu bez likovnih djela zaista bi bilo neprimjereno. Prema tome ja sam krenula od najstarijih djela koje su ušle u fundus da bi se ona širila jednom lepezom onih autora koji su bili najzastupljeniji u galeriji tijekom prošlih 60 godina. Kada bi trebalo spomenuti nekoliko velikih retrospektivnih izložbi koje bi posebno spomenuli u ovih 60 godina? U ovih 60 godina bilo je niz velikih retrospektivnih izložbi. Mislim da je možda vrlo primjereno reći da se uz veliku retrospektivnu izložbu Ivana Rabuzina 1985. pa Branka Ružića, pa Koste Anđeli Radovanja, pa velike retrospektivne izložbe Miljenka Stančića, Ive Režeka, može na neki način, da ne spominjem izložbu profesora Pavla Vojkovića, koji je isto tako zapravo u godinama kada je već u Hrvatskoj bila i određena kriza zbog ratne situacije, zapravo predstavljeni ti autori sa jednim
Možda neki zakašnjenjem u odnosu na njihovu afirmaciju u drugim većim centrima, možda čak evo kad je reč o gospodinu Rabuzinu i nakon Pariza i nakon Zagreba, ipak u Varaždinu su se našla sredstva i prostori da se pokaže dio njihovog velikog opusa. Naravno da tu ima i drugih većih izložbi, većih izložbenih projekata koji zahtijevaju zapravo i veliki trud i rad i obradu, a zadnja koja je bila je nesumnjivo jedna monografska velika izložba Vladimira Gašparića Gape. I koji su vam neposredni planovi? Naši neposredni planovi su zapravo održavati se u situaciji koja nam je dostupna, znači i dalje entuzijastički nastojati što je moguće više predstavljati varaždinskoj publici, možda i autore iz Zagreba, ali za to trebamo pomoć grada kako bi dobili izložbene prostore. Kao što vidite, naš stalni postav koji je za mene neprocjenjiva vrijednost je zapravo ovom povodom skinut, jer za veće izložbene projekte, da bi se dostojno pokazali autori koji vrijede našeg razmišljanja i truda i da i građani vide, nemaju gdje trenutno u Varaždinu izlagati. Među mnogobrojnim mjestima u Varaždinu na kojima se susrećemo s umjetnošću, Galerija Dorart u šarmantnoj uskoj ulici nezaobilazno je mjesto okupljanja i predstavljanja recentne hrvatske likovne umjetnosti. Riječ je o takozvanoj alternativnoj galeriji, a to su one koje svojom ozbiljnošću i rigoroznim odabirom programa nadopunjuju službene programe u muzejima, koji u svoje osnovne zadatke ne uspijevaju sve pokriti. Oni umjetnici koji nešto znače i predstavljaju u likovnoj umjetnosti Hrvatske, koji imaju međunarodnu recepciju, koji su učinili neki novi opus, slikarski ili kiparski, svejedno koja se umjetnost izlaže i primijenjena dakako, oni koji su na tržištu ili u dnevnoj publicistici i periodici posebno apostrofirani, oni odmah dolaze ovdje. Ali znate, ovdje nema neki mehanizam bivših SIZ-ova ili današnjih ureda za kulturu, gdje dok se to odvale, ne znam, stotine sastanaka da se odobri novac, ovdje galerist promptno djeluje. On ima sluh za to, on se konzultira sa svojim suradnikom, svejedno bio on kritičar ili dizajner, jer to je cijela jedna ekipa, i oni promptno idu na scenu. Da je Galerija Dorart doista prozor u svijet recentne umjetnosti, dokazuje i u povodu Dana grada otvorena izložba Mladena Veže. Iako je za velikog hrvatskog slikara 60 godina intenzivne izlagačke djelatnosti u domovini i inozemstvu, Dorartova izložba njegovo prvo samostalno predstavljanje u Varaždinu. Tako je Varaždincima poklonjen bogati kolorit veženih ulja na platnu, koja priča o njegovo slikarstvo zavičaja i vremena. No, kako je moguće u današnjem gospodarskom trenutku opstati kao galerist, kad grad nimalo ne podržava alternativni vid izlaganja? Galerija se bavi isključivo prodajom umjetnina i unikatnih predmeta primjerene umjetnosti. Dakle, cilj je bio i u samom početku kad smo otvarali galeriju, da ona sama sebe financira iz prodaje. Međutim, čovjek snuje oko dreću, jel? Ja moram priznati da je to djelatnost u zadnje vrijeme od koje se ne može živjeti i da sam već razmišljala o zatvaranju galerije. Po zdravoj biologici sve trebalo savršeno funkcionirati. Postoje autor umjetničkog dijela, galerija koja ga predstavlja i konzument, odnosno kupac. No takvih krugova je jako malo, tako da se gospođa Mikić okrenula sponzorstvu. Mi se trudimo već 10 godina da uvjerimo ljude da je definitivno korisnije da slika ostane u gradu, da imamo kolekcije koje su tu, za dobre komade za koje znamo da su tu završili, nego da se sve kreće oko sponzorstva. Da slikari uđu i izađu iz grada. Drugi gradovi u Hrvatskoj doista pomažu galerije poput Dorarta, jer to pokazuje njihovu kulturnu mnogoznačnost, njihov sluh i savjest, a naposljetku i njihovu kulturu, istaknula je likovna kritičarka s 30-godišnjim iskustvom Marina Baričević. Nadamo se samo da će grad Varaždin toga jednom postati svjestan. Thank you.
sad mu nudim kantu za smeće, da ga čujem. To ćete začuditi. Pazi, on gleda ovoga kuše. Ne, ja znam ovaj tvoju emisiju i znam da ima kanta za smeće u kojoj ljudi, ne, pa tak, mislim, koju ljudi dobro, ajde. Ovaj, odbacu ono što misle da ne bi trebalo. Ima jedna kuća za koju se zalažem da se sruši. U povijesnoj jezgri. Da, u povijesnoj jezgri. Dobro. Kada tvoji kolege ovdje u studiju sa kamerama dođu i da prikažu to što ja govorim, će se to lako vidjeti. To je ona kuća koja se nalazi na onom raskriču gdje je crkva Svetoga Florijana. Uz bedem staroga grada. Mislim da bi nju u neko vrijeme, uz to naravno... Nije, to nije kuća ovoga prijatelja Malogorskog, ne? Upravo da. Joj, gospod ali samo da kažem. Ruši vam kuću, moj gost. Ne, vidjet ćeš zašto. Uz da. Pravednu nadoknadu gospodinu Malogorskom, koji on, vjerujem, ne bi u kontekstu kojem ja govorim, treba odbiti, bi tu kuću trebalo srušiti zato što ovaj Varaždin koji mi volimo, o kojem govorimo, kojeg cijenimo i kojim se dičimo, kojeg nastojimo uzdići što je moguće do veće slave, je zapravo Varaždin onih slika koje mi možemo vidjeti. Od onih urbanih cjelina koje su još ostale, koje su biseri grada Varaždina, je taj trg, možemo ga tako nazvati, ispred crkve Svetoga Florijana. Najljepši pak dio starogradskih bedema ide, jel da, po toj sjevernoj strani. Kad si ti na bedemu i kad se gleda prema crkvi Svetoga Florijana, onda ta kuća preči pogled na onaj donji dio sa ona dva štrabova anđela koji su na samome ulazu, preči pogled na onu secesijsku višekatnicu i zapravo je kao jedno grubo, na neki način u neko doba nanešeno tijelo koje kvari tu sliku koja je za Varaždin izuzetno vrijedna. Ja spominjem to zato da zalažem se vlasniku. Nije važno da je to sada gospodin Malogorski ili u budućnosti bilo tko od njegovih ili bilo koje ime, uopće nije važno. Volio bi da se onda ta slika koja je vrijedna, tako vrijedna da bi je poželio svaki europski grad, onda dobije time da se ta kuća koja služi njemu za život ili za galeriju, za njegov dnevni ovovremeni život, Varaždinu kao gradu donese jednu izuzetnu dobit. A to je ta slika, kažem, koju bi svaki europski grad poželio. To evo ništa vidite. Ne govori, oprosti sam protiv toga da ne radi se zapravo gospodinu Malogorskom općenito. U 32. emisiji Kuša mi smo počeli rušiti kuće. To vam je jako ozbiljna stvar, ovoga, ali je sad Miroslav, moj gost Trešnjevke, ovoga, objasnil. I razlog zašto sam ga pozval i mislim da je to ovoga, jedan dio njegove osobe u odnosu prema Varaždinu, da taj Varaždin sačuva onu vrijednost koja je i najveća. Biserka Težački. Sunčani kros. Zubalo se neće podijeliti na očnjake žedne misne krvi i na sjekutiće razorne od bezumlja. Dvije domovine neće se sestrama zvati. Rijeke oskudjevaju koracima po čeličnim hrptenjačama. Ptice ne bježe pod trijemove osakaćenih oblaka i ljekovito bilje ne vida gnojne rane. Junaci ponosno pružaju dlan bisernoj školjci. Pomračeno nebo sve se više zaboravlja u iščekivanju plodne ljetine, dok gradovi napuštaju udes sotonina sjela. Djeca ljušte naranče, ne videći zvijer u nagnjeloj srži. Korijenje je prezrelo sokove koju truju posvećenu krv.
Ti sve to znaš. Uljuljan u orahovoj ljusci. No znam i ja. I sva moja blagoslovljena braća. I tvorac zna čija je riječ prva i čija je zadnja. Stoga te pozdravljam iz svog podneblja ružičaste plime, gdje sunce rasprskava žutilo po sjećanjima prezrelim kao žito. Rekli smo si sve što smo si imali reći. I sada krećemo prema zavađenim stranama svijeta. Svaki po svoju jabuku. Nesreli se u plamenoj orbiti brat. Ne lampa. Lampa je svjetiljka. A lampa, lampe, lampi, lampu, lampi, lampom, to je nekaj čist drugo. To je zapravo pogrdni, pejorativni izraz za usta, a još je to njuška ili gubica. Kad nekome veliš zapri lampu i budi kuš, to znači moraš ušutjeti. Od toga dolazi i glagol lampati. Lampati znači pričati naokolo one što se ne smije. Veli samo ti lampa i buš dobil po gopcu. Od tog glagola dolazi i glagolska imenica lampanje, što znači naklapanje, ogovaranje. Veli jedini posel je lampanje po vuglima. Od toga je i pridjev lampasti, što bi se moglo prevesti kao brbljav. Veli baš mi se te dečec dopada. Tak je lampasti, jer se ljudima sviđa kad mala djeca puno govore i kad su dosta komunikativna. Onda tu je još i imenica lampeš, što znači brbljavac, lajavac. Veli taj lampeš mu se zlampal, ništ mu ne sreš reći. I onda je tu i za žensku lampavica, što znači brbljavica ili lajavica. Često puta misle ljudi da su žene veće lampavice od muškarcov, ali nije tak. I muškarci su isto takvi lampavci i treba paziti kaj im se veli da se to skupa ne razlampaju po varašu. No dobro, Miro, ja mislim da bi se mi trebali oprostiti. Ističe nam kazeta. Meni je jako drago da si došao. Hvala odmah ti na što početku, si me pozvao. Da, ali odmah na početku moram vam reći, rekli, a kaj se mi pol ure spominjali? Sad te pitam, koliko ti je ostalo tema još o kojima bi mogli razgovarati? Pa bilo bi, o samom Varaždinu, recimo o dragim ljudima, jednoga moram spomenuti, ili možda dvoje ili tri. Ja kad sam došao u Varaždin, ja sam onaj među mnogim dojdakima, naravno, da, u Varaždinu. Dobro. Neki od tih dojdaka su sad postali imena i zna se ih ljudi iz cijene iz razloga njihovih osoba i tako. Kad sam došao u Varaždin, sreo sam zbilja nekoliko divnih ljudi, pa ću spomenuti samo troje kojih više nema, pa zato mogu sa lijepim sjećanjima o njima govoriti, da ne uvrijedim ove koje cijenim, koji su danas živi pokraj nas. To su gospodin Emil i Marija Krnjol i među slikarima, znaš i sam, to je naš Gabri Horvat. Osoba koji su postali i oni, na neki način dio mojeg života, Gabri posebno, to ne trebam svim onima koji su poznavali Gabriela Horvata kao slikara, ti to, jer si prijatelj njegov bio također, najbolje znaš. Eto, ako je vama tak brzo prošlo ovaj jedan sat razgovora, kak je Miroslavu prošlo, makar se bojao i rekao da ne bi imao kaj pričati cijelo vrijeme, onda smo napravili dobru emisiju. Ja vas pozdravljam, zahvaljujem vam se na pažnji, vidimo se naravno za 7 dana, a tebe, Miro, zovem opet jedan put. Pa hvala da ćemo imati dobro, to neće biti. Hoću. Imamo nekako. Doviđenja. Imamo druge teme još. Ajde, doviđenja. Bok, lako noć.